S pobjedom od 3-0 protiv Belišća, nogometaši Marsonije ostali su nakon četvrtog kola sami na vrhu ljestvice u trećoj ligi Sjeveroistok. Već nakon prvih 36 minuta bijelo-crni imali su vodstvo 2-0, dok je pobjeda mogla biti izražena i s većim rezultatom. U susretu protiv Belišća, trener Marsonije i Slami bio je bez ozlijeđenih Jelčića, Budelja i Balentovića, dok Sivrić i Vučinić još uvijek nemaju pravo nastupa. Stoga je najvažnija treća pobjeda iz 4 utakmice te nastavak pozitivnog niza. Pribojavali smo se ove utakmice, međutim iz dvije šanse, u stvari iz prvo 11-terca koji je opravdano dosuđen i posle iz njihove greške smo došli do 2-0, posle smo imali još jednu priliku koju nismo realizirali. Malo nas je zateko taj drugi žuti karton, možda je prestrogo dosuđen, ovaj, krajem prvog dijela, ali u drugom poluvremenu smo malo se svjesno povukli i čekali smo svoju priliku. Znali smo da ako u prvi 15 minuta izdržimo da ćemo doći do još kojeg pogotka, što smo na kraju i uspjeli. U završnici prvog poluvremena mladi domaći igrač Dario Radić zaradio je drugi žuti, odnosno crveni karton, što gosti iz Belišća nisu iskoristili. Tek su u drugom poluvremenu Belišćani uputili prvi udarac prema nezaposlenom Memoviću, ali nisu uspjeli barem ublažiti poraz. Ništa to nije ni izgubljeno, mi smo sad u ova 4 kola igrali 3 vani i da budem iskren, teško je nama osvajati bodove vani. Mi recimo sljedeću utakmicu da dobijemo kući, opet je to neka bi bila zadovoljština i možda bi se i ta mladost i ovi igrači koji su oko njih malo stariji na jedan određeni način trgla i dobila samo pouzdanje. Tako evo, jednostavno očekujemo da u sljedećoj utakmici kući dobijemo i da idemo dalje. Do vodstva je Marsonija došla u 20. minuti. Lijepo dvostruko dodavanje odigrali su Mišić i Mirković, koji je ušao u kazneni prostor, a tamo ga je zaustavio iskusni Jurica Pranjić. Sudac Tomislav Haban iz Jarmine odmah je pokazao na kazneni udarac. Siguran izvođač bio je Hrvoje Mišić, koji je svojim trećim golom u ovoj sezoni bijelo-crne doveo u vodstvo od 1-0. Samo 16 minuta kasnije domaći su udvostručili svoje vodstvo. Radić je sa svoje polovice dao dugačku loptu prema Mišiću. Do lopte je došao gostujući stoper Pranjić, koji ju vraća svom vrataru Petroviću. Međutim, on promašuje loptu koju je htio ispucati, a taj poklon koristi Bundavica, koji nije imao težak zadatak za 2-0. Mogla je Marsonija u završnice prvog dijela i do trećeg gola. Tako se u 37. minuti u dobroj prigodi našao Mirković, ali su ga dobro izblokirali gostujući igrači, da bi se Mirković nešto kasnije našao u još jednoj situaciji pred golom, ali je ovoga puta svoju mrežu dobrom obranom sačuvao vratar Belišća Petrović. U nastavku su jedni i drugi imali nekoliko nepreciznih pokušaja, a sve je odlučeno u 68. minuti, kada su Brožani postigli i treći pogodak. Memović je sa svoje polovice ispucao dugačku loptu prema Bundavici, koju je proslijedio Mađareviću. On je u igri proveo doslovce 5 sekundi, budući je u igru ušao prije ispucavanja Memovića, te je pobjegao obrani Belišća i matirao Petrovića za svoj prvi gol u ovoj sezoni za konačnih Marsonija Belišće 3-0. Pa najprije bih čestitao svojim momcima na stvarno odličnoj utakmici. Možda ne tako lijepoj, ali borbenoj. Puno nas fali, 8 igrača je ozlijeđeni. Ovo smo se jedva i skupili. Ima nas, široki smo, ali vidjeli ste i danas kad izađu 1-2 igrača, ozljede nas ove, pritišću da ne možemo ni trenirati punim tempom. Moramo se malo štediti dok se ne oporave ostali igrači. Danas sam dobio taj udarac, zapravo 2 puta sam iskrenio zglob, ništa to strašno nije. Biće bolje već do petka, bit ću spreman. Prije svega čestitke Marsoni na 3 boda, stvarno su bili u svim segmentima igre bolji od nas. Moramo im čestitati, a na nama moramo poraditi na svojim pogreškama, na svemu ispraviti i pokrenuti se novoj utakmici domaćoj i to je to. Pomlađeni smo ekipom, znači iz juniorskog pogona našim dečkima domaćima i izvlačimo najbolje što možemo i borimo se šta ćemo. Do zime nekako da izdržimo i onda ćemo se ekipirati, ja vjerujem i ti dečki će doći na svoje. Ja vjerujem u njih, vjeruje cijela ekipa, vjeruje trener i uprava i svi stoje za nas i zahvaljujem se na tome. Nakon svake pobjede momčad stječe samopouzdanje koje raste u Marsoniji iz kola u kolo, pogotovo što su bijelo-crni i dalje bez poraza, dok će u sljedećem kolu na težak ispit u Čakovec kod aktualnog prvaka Međimurja.